Čitava priča sa Toyotom počinje 2017. godine kada sam imao priliku nabaviti, voziti, koristiti Toyotu 1.2 turbo sa benzinskim motorom i manualnim mjenjačom. Nakon godinu dana korištenja dobio sam priliku da odaberem model CHR, hibridnu izvedbu sa automatskim mjenjačem. Tako da mogu, na temelju toga mogu iz prve ruke vam reći o razlici između hibrida i benzinskog klasičnog motora. S obzirom da prelazim dosta velik broj kilometara u godini dana, meni je udobnost najbitnija u korištenju vozila. Prvo što sam primijetio, to je povećanu udobnost, znači isključivo zbog bestupanjskog mjenjača koji nema trzaja u odnosu na manualni mjenjač. Nakon toga, naravno, ušteda u potrošnji goriva, znači, znate, onaj osjećaj kada stisnete gas, osjetite buku i automatski vas to samim time tjera da manje opterećujete i vozilo i naravno onda s tim ide i ušteda goriva. Znači, zbog više tih sustava koji vas upućuju, konkretno mrtvi kut, razni sustavi upozorenja, automatskog kočenja, od multimedijalnih sustava koji su ugrađeni u samo vozilo, on nije nikako dosadan za voziti. Preporučio bih hibrida prvenstveno iz ekoloških razloga, druga stvar smanjenje troškova, konkretno razlika je dosta velika u potrošnji goriva i sigurnosni sustavi s kojima se osjećate bezbrižno u vozilu. Ja sam Boris Buntić i ja biram hibrid.